Nakidot ti muhe. Idemo sad na kratki predah. Kad se vratimo, opet smo u Parizu sa svim najvažnijim vijestima posljednjeg dana olimpijskih igara. Ostanite s nama. I ponovno smo zajedno. Spektakl kakav Hrvatska nije vidjela četvrt stoljeća dogodio se sinoć na zagrebačkom hipodromu. Ed Sheeran publiku je zabavljao 2,5 sata. Dojmovi se ne sližu ni dan poslije. Zašto? S obožavateljima je provjerila naša ekipa. Vatromet, vatra, specijalni efekti i 70.000 ljudi što na samom hipodromu, što na nasipu. A od svega, publiku se najviše dojmio običan dečko s gitarom, Edu Sheeranu odjevenom u majicu s natpisom Zagreb, od prvih taktova jeli su iz ruke. Otvaranje koncerta, da, znači uvodna pjesma, ali to mislim da je i ta atmosfera i ta publika koja se ponese i taj veliki koncertni spektakl kad zapravo osvijestiš da si na istom mjestu sa 70.000 ljudi, baš trnci prođu kroz cijelo tijelo. Mislio sam, ok, bit ću uzbuđen, kad je on krenio si rekao Castle on the Hill, skoro sam suzu pustio. Nastavilo se tako 2,5 sata, kroz 26 pjesama. Danas se zato itekako pregledavaju snimke koncerta. Fakat je bilo apsolutno savršeno. I dalje me adrenalin hvata, nije me još prošlo, uzbuđenje definitivno. Čula sam sve pjesme koje sam htjela čut, Eyes Closed i Castle on the Hill, to su mi dve njegove najdrže pjesme. I rasplakala sam se na tim pjesmama, baš je probudio te neke emocije u meni. Emocija na hipodromu jučer nije nedostajalo. Možda nije tip pjevača koji će sad dići na noge da ćemo ono svi urlikat i vikat, ali zapravo je uspio stvoriti atmosferu da je povezao sve te ljude i cijelu tu publiku koja je ono u trenutku kad je rekao pjevajte sa mnom, mi smo pjevali, u nekim trenutcima smo bili skroz tihi, slušali smo ga i negdje uspio stvoriti to zajedništvo među publikom. Nema sumnje, bila je riječ o spektaklu, slažu se i glazbeni kritičari, od pozornice, brojnosti publike do savršene organizacije. Pa je ono što me najviše fasciniralo, on je prije svega jako simpatičan, komunikativan, drag, čini se jako dobrodušan i uspijeva se tom svom akustičnom gitarom dominantno i tim loop pedalicama držati 70.000 ljudi, od kojih dobar dio i zna njegove pjesme. Njegove gitare ima i glazbenik Jure Brkljača, ali i ploče i autogram. Besprijekoran talent, svjetski kantautor, pjevač, gitarista, sve. Cijela ta scena je bila nevjerojatna jučer, to je bilo nešto što je trenutno na glazbenoj sceni nešto najjače. Moram priznati da mi je jako drago da je Ed Sheeran kao jedan outsider, jedan donedavno smiješan, simpatičan, crvenokosi očalinko, postao skoro pa najveća zvijezda, jedna od dvije, tri najveće zvijezde na svijetu. Zvijezda kakva Zagreb nije posjetila već 26 godina, sve do jučer.